Alkar od koalicije Karamatić. Alko. A? Alkar godina. 6 godina. A je težino koliko je sad? Kila. Kila, ovo je zadnji put bio na razbadanju, ali ima li šta uplanirano sad sa njim? Je dole. Hrvat, najjače je pika. Pa će na zeću. Na zeću ide. Vas mora snimati. I Alkar je od Hamzi Alić, ali tako? Ajmo. A što mali Brnjaš je zazivao? Vi kao koalicija, znači Vrnješa, Alkar, Mrki, jel tako? A gdje je lijepo? A gdje se on nalazi sad? Evo sad ćemo odmor kod Alkara. Aha. Ma jak ste vi ovdje svi, bo. Ovako kratkom, na kratkoj liniji ovoliko vikova. Čekaj, jel on sa ođebom ono sad vremena bo? Jel ovo taj Alkar? Drugi? A odade krešća, aha. Sanji dole, razbadaj. Ha ha ha!